sam Jasen Galović-Tolić. Glasnije. Onda dakle krenemo od pice. Vi, recimo, tako, spadate dakle ili u vilu ili duboku žalost. Sa kvirom. Uvijek me malo škaklja to. Ja sam Jasen Galović. Još glasnije. Pazi, Marko. Žica. Pozvali smo ljude, pozvali smo i Bodule. Ja sam Jasenka Lulić-Tolić, voditeljica etnološkog odjela, a vi gledate Muzeofoniju. Što je etnologija? Svi imamo predodžbu možda da je etnologija nešto vezano za selo, za prošlost, za 19. stoljeće i tako, nešto što nam je daleko, prema čemu imamo nekako odstojanje. Međutim, etnologija se može baviti i suvremenim životom, jer mi na kraju krajeva isto stvaramo svoje tradicije. Dakle, može se baviti gradom, može se baviti selom. Nekada je predmet istraživanja etnologije naravno bilo selo, međutim, danas ni selo više nije ono što je bilo. Može se baviti običajima koji su u gradu, onim običajima koji nastaju. Nestaje li baština? Pa nestaje, ali ona se isto tako i mijenja. Recimo, paška pokrivaca. To je jedan odličan primjer kako su sami pažani nešto promijenili, zato što je njima to bolje odgovaralo, a odgovaralo im je čisto iz praktičnih razloga. Dakle, cijela paška odjeća je renesansno ruho. Kad vi gledate onu pokrivacu kao onako uštirkana, vidi se da ona nije dio cijele te odjeće. Na ilustrativnom materijalu se vidi da je ta pokrivaca lagano pada, dakle kao jedno renesansno lagano oglavlje. To se isto tako može vidjeti na portalu Paške crkve. Nikako se ne radi o nekoj krutom uštirkanom oglavlju. Međutim, sami pažani, dakle, odgovorili su da je to iz jednostavnog razloga što njima to praktično nosi, dakle, kad negdje idu, ako imaju štirkanu takvu maramu, to je kao kapa koju samo nataknu na glavu. S druge strane, u Slavoniji, na primjer, će vam potrošiti, izgubit će, ako treba negdje nastupan, po nekoliko sati da bi napravili onu staru frizuru, da bi se očešljali na starinski način. Dakle, meni je to isto neki odnos prema tradiciji. Ako ćete, recimo, što se događa u suvremenim uvjetima. E sad, mi kao etnolozi, mi možemo reći što je, kako je bilo, ali ne možemo utjecati, jer onda je opet to nekakva naša intervencija. Naravno, u globalnom društvu vrlo je važno sačuvati mnoge stvari, ali opet ćemo ih mijenjati, jer naš odnos sa tradicijom je živ odnos. A da li je seoska tradicija otpornija na promjene globalizacijske procese od, recimo, urbanih tradicija? Pa ne znam, ne bih mogla to reći. Recimo danas, što vam znači na selu kad imate kompjuter, kad možete živjeti, možete sjesti u Ryanair, biti za pola sata u nekoj drugoj zemlji, dakle vi ste stanovnik svijeta. Recimo možete se baviti IT industrijom i živjeti u nekom selu u kojem, koju vi tradiciju imate. Što ćete vi od te... Sve ovisi opet o osobi koja živi i kako ona doživljava taj svijet. Možda će joj biti nešto simpatično uzeto od te sredine. Naravno, ima mnogi stvari koje su vrlo simpatične i koje ljudi uzimaju. I ja mislim da ljudi danas vole osjetiti to nešto lokalno. A kakav je odnos konkretno Zadrana prema seoskoj tradiciji, osobito mladih naraštaja? Pa evo ovako, mogu reći primjer kad dođu u muzej djeca. Jel? To je njima jako strano i daleko. Međutim, meni je to razumljivo da mi je strano pričati o životu nekom iz 19. stoljeća, nošnja mi je strana i to. I onda nastojim ići na njihovu tradiciju. Recimo, krenem od toga kako oni slave rođendan, što je njima bitno da bude na rođendan. Onda, dakle, krenemo od pice. Dakle, pica isto spada u nekakvu tradiciju, jel? Onda dolazimo do toga kako se odjevaju, kako su počešljani. Onda obično imaju, djevojke sve imaju raspuštenu kosu. Ja kažem, bome da ste vi u 19. stoljeću ili bi bile u dubokoj žalosti ili bi bile vile. Evo kao što ste vi, recimo, tako, spadate dakle ili u vilu ili u duboku žalost. I onda idemo do toga što su neka pravila u kulturi i dolazimo do, razgovaramo o toga da li oni primjećuju neka pravila, neka pravila recimo u odjevanju, pa evo traperice, svi nose, pa onda razgovaramo o tome. Onda oni vide da zapravo i oni imaju, bez obzira što su mladi, da li se radi učenicima osnovne škole, srednjim ili studentima, vide da i oni imaju neku svoju tradiciju. Onda im nastojim približiti, ali naravno ne u detalje. Dođemo čak do televizora, do kompjutera, do značenja toga u obitelji
i što to zapravo znači, jel? I što je značilo i što, i onda gledamo koje su prednosti suvremenog života i koje su bile možda prednosti tog života, ali naravno tog života gledano našim očima. Vaši moto da se baština najbolje usvaja kroz aktivno sudjelovanje, pa je tako etnološki odjel organizator manifestacije pod nazivom Etno dani, koja uključuje brojna događanja koja omogućuju participaciju posjetitelja. Možete li izdvojiti neka događanja? Pa mogu prvo reći zašto mislim da je to važno. Ako gledate neku drugu kulturu, uvijek imamo predrasude. Kako ćemo razbiti predrasude o nekoj drugoj kulturi, tako da u njoj sudjelujemo? Čim vi, ako učite nešto raditi iz te druge kulture, onda vidite što je tu lijepo, što je teško, što je zamorno. Ako učite plesat njihov korak, vi ćete doživjeti tu kulturu. Nije stvar gledat kulturu iz našeg vremena, iz našeg nekog svjetonazora, nego pokušati biti dio te druge kulture i onda na taj način osjetiti. Takim načinom mislim da drugačije vrednujete tu drugu kulturu. Na tim radionicama kad se radi ili četverokuka ili paška čipka, ljudi se jako lijepo druže. Niko to neće na onaj način kako se prije nosilo, ali možda komadić toga, dio toga, će staviti na svoju odjeću na jedan nov način, kako po današnjem ukusu, jel? I to je dobro. Ples mi se čini kao jedno i terapeutsko sredstvo. Kako vi ponavljate taj korak, ponavljate, recimo, melodiju, ritam i to, vi jednostavno, ja sam isto igrala, kako se to ponavljalo, tako sam osjećala da nekako sam sve boljeg raspoloženja. Mislim da je to dobro, vrlo dobro za stvaranje nekakvih bližih kontakata, malo da ljudi se neposrednije i slobodnije odnose međusobno. A i događa se na javnom prostoru, tako da je da, tako da, i onda da ljudi se mogu priključiti. Svi mi ulazimo u tu jednu drugu kulturu, družeći se, smijući se i zabavljajući se kroz sve to skupa. Noć punog mjeseca. Pa kažem, to je nešto što isto sad već ne znam koliko ima, sigurno desetak ili više godina, jel, koliko traje noć punog mjeseca. Sigurno jedna prilika, evo, to su te nove tradicije koje naravno neko uvijek pokrene, vjerojatno je tako bilo i u seoskoj tradicijskoj kulturi. Uvijek ste imali ljude koji su na neki način nešto pokrenuli, pa uzmite recimo to reći u muziku, koja isto ne može se reći da je to, to je tradicija koja je možda 50-60 godina, ali zapravo pokrenuli su pojedinci iz konkretne etno baštine. Dakle, u rog se trubilo kad bi ribari dolazili, kad bi bila magla. Dakle, koristili su elemente tradicijske koje su zapravo ukomponirali u jednu novu tradiciju i tako nastala tova reča muzika. Jel? Budući ona sad već ima 50 godina, koliko od 50 i više, ona je zapravo sad čak i zaštićeno nematerijalno kulturno dobro. Susret Bodula i Vlaja uprizoren je na bodulskom putovanju. Kakav je taj susret u praksi, odnosno u realnosti? Kako su te dvije kulture? Da li se međusobno nadopunjuju ili postoje neki animozitet? Pa, ima stereotipa, naravno. Stereotipi su prisutni, ali stereotipe najbolje rješavati kroz smijeh. To sam vidjela kad smo imali to bodulsko putovanje. Boduli i Vlaji su došli obučeni u svoju nošnju, koji imaju su, kažem, članovi kulturno-umjetničkih društava i naravno što je bilo, bile su pjesme, bilo je naravno i čak nekih prikaza, skečeva i tako na tu temu Boduli i Vlaji. Jedni i drugi su izašli iz svojih sredina i žive i jednim drugim životom, ali naravno imaju još karakteristike sredina iz kojih su potekli. To je sve nekako izmiješano. Mislim, ne čini mi se da je to ono kao što je možda bilo ranije, kad imaju te ljetne svoje nekakve večeri folklora, pozivaju sve, jel? Dakle, ne samo da pozivaju iz Zadarske županije, nego pozivaju iz drugih županija, dakle, da se tu se ljudi vrlo lijepo druže, komuniciraju i to su načini otvaranja i gubljenja stereotipa i predrasuda. Etnološki odjel sadrži zbirke predmeta koje su vezane uz razna praznovjerja i vjerovanja koje su dio narodne tradicije. Kako su se naši stari branili protiv štriga i štriguna? Bilo je različitih obrana. Dakle, kroz sve faze života, od rođenja do smrti, bilo je različitih načina na koji će se braniti. Da li predmetima, da li pojedinim riječima. Dakle, to je bilo prisutno bez obzira što se radi o kršćanskoj kulturi. Praznovjerja su bila jako prisutna. Naprimjer, ovo je jedna dječja ogrlica. Ovdje imate koraljčić koji je, kad djetetu raste zub, onda se mora malo počeškat. Međutim, ova dva druga predmeta su zanimljiva. Dakle, crvena boja je uopće značajna kao jedna apotropejska boja koja tjera zle sile.
Dakle, to je boja krvi, života i tako. I zatim ovdje ovaj kamen, njegova uloga je da tjera zle sile od djeteta, isto kao zvončić koji zazvoni. Ovo je jedan vrlo interesantan predmet, dakle, to je ženski pojas. Dakle, pojas za udatu ženu koja još nije dobila muško dijete. To je pojas sa Kaurim Pužićima, jer Kauri Pužić, evo, oni svojim oblikom simboliziraju ženski spolni organ i zbog toga je ta magija. Ali evo ono što je važno, dakle, taj predmet toliko pokazuje uronjenost u patrijarhalnu kulturu, jer je bilo vrlo važno da žena dobije muško dijete. Za žensko dijete nije bilo nikakvih takvih pojaseva, ne bi nosila, jel, mlada žena, ali da bi dobila muško dijete, evo imamo sačuvan jedan ovakav primjerak. Kad smo ko reći, zašto se ribara ne smije pitati gdje greš? Uz ribara postoje jako puno. Ne samo da ga se ne smije pitati, nego ne daj Bože da sretne ženu. Ne daj Bože da se spomene vraga, da se spomene... Da se ribara unaprijed pita da recimo da naručite ribe. Ne smijete niti to, jer to bi značilo da ćete ga kao ureći, on neće moći uloviti dobro ribe. Ali recimo jedan stari običaj, ako ribaru ne bi dobro išlo na ribanju, onda bi se, na primjer, iskrcali na obalu, pa znali su čitavu mrižu provući kroz nogavice hlača. To je, dakle, vrlo stari običaj. Dakle, ne spominjanje zeca, ne smije se proliti ulje na brodu, dakle, ulje nešto se cijeni i tako. Dakle, to je samo ovako jedan isječak koji je prisutan, ali danas kad pitate ribar će se nasmijati svaki. Ako ga pitate di gre, a ne smijete ga pitati, pogotovo ako ste žena, to ne smijete pitati, ali zapravo ne voli. Dakle, ipak je ta tradicija prisutna još u njemu. Ne voli da ga pitate. Ne morate, nemojte pitati ako baš ne morate.